to je naš. Možete li komentirati... Komentirati izjavu premijera Plenkovića, kako se ne ponašate, ili se ponašate nenormalno, kako vam je uključen prijatelj. Nenormalno. Što je rekao? Kada je uključen Kovačević, da se ponašaš. Gledajte, Plenković, uz to što je, imali ste neke vladare koji su recimo bili zaštitnik vjere, defensive fide, koji je bio Henrik VIII, koji se ženio 6 puta i tako. Plenković je zaštitnik lopova, odnosno kradljiva, on je defensor kleptaru, mislim da je to prava definicija u genitivu dužine, defensor kleptaru, zaštitnik lopova, to je Plenković, cijelo vrijeme to radi. A što se tiče Kovačevića, on je moj dobar znanac, prijatelj, dobri smo. Međutim, taj Kovačević koji je dvije godine završilo već suđenje u Njimbu. Dakle, svi nacističke glavešine su uhapšeni i pousuđivani, ili su se najeli cijankalija, ili su se objesili, jel te kak sam nenormalan. I sad je dočekao tu optužnicu i sad je rekao nešto na antikorupcijskom vijeću što Plenkovića smeta. To što je rekao istina. To je istina. Inače, taj Dragan Kovačević je, kako da kažem, uvijek je u stvari bio lojalan, koliko ga ja poznam, prema Plenkoviću, jer ga je Plenković štitio. Imenovao ga je dalje na te funkcije, tu su se vrtili neki drugi ljudi koji su imali interese u tome, Plenkovićevi školski kolege, novo otkriveni prijatelji nakon 40 godina, dakle ja sam iz toga davno izašao. Dragan Kovačević na kraju krajeva nije bio moj kader, nego kader Ratka Čačića. Moj protokandidat za predsjednika SDP-a 2008. godine u vrlo čudnim okolnostima, ne bi ga baš treba previše voditi. Tako da, ja sam s čovjekom imao korektan odnos, a u tu slavu slovensku na kojoj je Plenković očito patološki ljubomoran jedna baba, neko on kaže gdje se on spuci, po kakvim rukama se on vrti po primorju i okolici opatije, to očito smeta, dakle, ali tamo nisam dolazio ja, tamo su dolazili svi HDZ-ovi ministri. To je vrlo šalolikom mjestu. A ja, za načelnika glavnog stožera, bivši ministar namre, dakle sa jakim ono ozbiljnim društvom, to nakon potrasa. Baba, baš je baba.